Bočarska dvorana u Puli bila je mjesto održavanja polufinalnog turnira Kupa europskih prvaka skupina Istok. Nastupile su 4 ekipe. Pula kao domaćin i prošlogodišnji prvak Hrvatske, aktualni državni prvak Biston iz Baške Vode, Skala Sežana kao predstavnik Slovenije i crnogorski predstavnik Maini Budva kao pobjednik pretkola. U subotnjem polufinalu na bočalištu na Verudi Pula je pobijedila Maini 18-4, a Biston je tjesno slavio protiv Skale 12-10. Treće mjesto osvojila ekipa Maini koja je u skraćenoj verziji bila bolja od Skale 2-0. Nedjelja je donijela veliko hrvatsko finale između Pule i Bistona. Nakon prve faze štafetnog izbijanja povela je ekipa Bistona koja je imala 53, a Pula 45 pogodaka. Nakon prve faze Biston je poveo sa 2-0. Znali smo da oni imaju možda jednu od boljih svjetskih štafeta. Mi smo malo ispod svog nivoa odradili, očekivali smo da ćemo pogoditi 50 i koji možda da iznenadimo. Ali evo, oni su nas prelomili na nekih pola partije i sada dalje ja vjerujem da u klasičnim igrama i preciznom da imamo kvalitetu da napravimo taj preokret pred zadnje igre. Pa cijelu ligu smo po prosjeku najbolja štafeta. Očekivali smo pobjedu, ali naravno to na terenu uvijek treba prikazati. A dečki koji su nam protivnici znaju lupa dosta dobre rezultate, ali su ovaj put malo kiksali, tako da su nam olakšali pobjedu. U drugoj fazi odigrana su 2 precizna izbijanja, 2 pojedinca i krug. Pula je dobila ovu fazu 5-3 i poravnala na 5-5. Precizno izbijanje je bilo obostrano loše, dok je u klasičnim igrama bočanje bilo nešto kvalitetnije, te je zadnja boča odlučivala. A ova druga faza nije baš bila najbolja. Zato što imamo situaciju gdje smo u situaciji možda da nakon brzinskih igara i završimo prije tih zadnjih igara, desi nam se na preciznom u zadnjem pogodku da gubimo utakmicu, gdje pojedinca isto vodimo, gdje se događa isto jedna situacija gdje samo padamo i gotovo. I dešava se situacija sa mnom u krugu gdje imam +2 u prezadnjem bacanju gdje to prokockam i na kraju neriješeno. Tako da ova faza je mogla biti puno bolja. Evo, u drugoj fazi uspjeli ste poravnati na 5-5. Kako ste vi doživjeli? Pa bilo je jako interesantna igra, znači sa jedne i druge strane, napeta do samih zadnjih boča. U pojedinačnim igrama doslovno je presudila zadnja boča u preciznom izbijanju, evo pogodak zadnjeg Bulina za pobjedu. Baš je bila za moju gušt jako dobra utakmica sa jedne i druge strane. Šta predviđate do kraja? Isto tako neizvjesno do samoga kraja, nijanse će odlučivati o svemu. Treća faza donijela je 2 brzinska izbijanja na 3 pozicije. Faraguna je izbio za Pulu, a Miličević za Biston. Bolje je bio Miličević sa 45 pogodaka napram 33 Faragune. Drugi par bili su Darijan Živolić i Marin Čubela. Bolje je bio Čubela koji ima 45 pogodaka od 48 izbačaja, a Živolić 44 iz 50 izbačaja. Trenutačni rezultat je 9-5 za Biston. Pa odradili smo vrhunsko brzinske igre, 42 rezultata od 45. Ja sam imao malo lakšeg protivnika, Marin imao težeg i vrhunski smo odradili. Evo sad ste poveli, je li to gotovo? Pa nije nikako gotovo, moramo 2 igre dobiti, još je sve to, oni su domaćini, dobro poznaju ove terene, neće biti lako sigurno. Malo je došlo neplanirano, mislili smo da ćemo izvući to jedno brzinsko da bi išli izjednačeni u zadnji dio, ali opet, nismo izgubili puno, morat ćemo svakako dobiti 3 igre za pripjetavanje da bi mogli nešto napraviti, a vjerujem da to možemo jer sad ove zadnje igre to je u biti naše gdje smo po meni možda jači na terenu od njih. U posljednjoj i 4. odlučujućoj fazi igrala su 2 pojedinca i 2 para. Nakon zanimljive i neizvjesne završnice slavio je Biston konačnim rezultatom 13-9. Parovi su išli na stranu domaćina, a pojedinačno na stranu Bistona, čime su bočari iz Baške Vode došli do konačne pobjede i osvojili pulski turnir, ali i ABC kup. Moglo je bolje, utakmica je bila vrlo dobra, igra je bila, pa mogu reći, ne odlična, ali za 4+. I njihovi brzinci su bolji i to je jednostavno donijelo prevagu. Ove ostale igre su bile sve u egalu, što mi kažemo u bočenju. Sve je to tu negdje, ali jednostavno brzinci su im bolji
i to je donalo tu prevagu u toj utakmici. A inače, što se tiče ostalog, sve ok, jedino što je bilo užasno toplo. To je... Puno dojmova nakon osvojenog prvaka države na završnicu u Komiži. Evo još jedna nagrada za trud i rad koji smo stvarno 9 mjeseci mukotrpno. Dečki su stvarno, treba im skinuti kapu i ja sigurno im stavljam ovo da je sve ovo njihovo. Ako sam dio toga i ako sam im malo pomogao, ponosan sam na to. Sretan, zadovoljan i zabrinut zbog obaveza financijskih koje nas čekaju. Evo sad smo jučer ostvarili da igramo polufinale Lige prvaka u Francuskoj. Taj put je 10.000 eura. Kad sad uzmete da je ova ekipa morala spava u šatoru da bi igrala na ovom turniru jer nemamo financijsku potporu općine, sve je to na nekom entuzijazmu i izuzetno sam ponosan da ovakav projekt koji ga smo mi započeli ovu godinu, a bio je plan u 5 godina da budemo prvaci Hrvatske, koji je odmah dao rezultat. Uzmite u nogometu Paris Saint-Germain i tako neki mega projekti rijetko i često ne daju odmah rezultat u prvoj godini. Mi smo odmah prvaci Hrvatske u polufinalu Kupa Europe i današnji pobjednik Balkanskog ovog kupa. Tako da sam izuzetno ponosan na ekipu. Ovim putem se javno zahvaljujem treneru. On je prva osoba koja volontira i rasteretila me u 17 godina. Takvu osobu još nisam našao osim sebe, da daje cijelog sebe i ne traži za to novac. I zahvala igračima, starosjediocima i ovim novim svjetskim vedetama što su nas oplemenili i napravili od Baške Vode jedno kultno mjesto. Nakon 30 godina je prvak Hrvatske iz Dalmacije. Nakon 30 godina. Ovaj pulski turnir pratio je gospodin Jure Maglić, izbornik seniorske reprezentacije Hrvatske, koja će u subotu igrati uzvratnu prijateljsku utakmicu protiv Slovenije. Gospodine Magliću, što ste vi vidjeli, kako ste doživjeli ovaj turnir, kakva je forma naših igrača? Pa bilo je uzbudljivo, mogu vam reći iskreno, pogotovo prva utakmica protiv Slovenaca, protiv Bistona, bilo je isto ovako vatreno kao i finale. Sve u svemu nije loše, ali moglo je biti puno bolje od ovih igrača mojih iz reprezentacije. Malo sam više očekivao. Zakazali su neki koji subotu će imati nekakav poporak, da vidimo, ali sve u svemu bilo je dobro. Što će biti protiv Slovenaca u Pazinu u subotu, što očekujete? Dobro, to je jedan prijateljski susret između dvije reprezentacije koji se jako dobro poznaju. Prvi susret završio nerešeno. Mi imamo kao prednost domaćeg terena, pa dečki će se odmoriti i vjerujem da ćemo pobijediti. Ne sumnjamo u to. Denis Peršić iz Pule je član izvršnog odbora FIBE, dakle Svjetske boćarske federacije, ali i dopredsjednik Hrvatskog boćarskog saveza. Gospodine Peršić, kako je protekla organizacija, ali sve u redu? Evo, sve je bilo u najboljem redu, kao što ste vidjeli. Čestitke pobjedniku boćarskom klubu Biston na prvoj tituli ABC kupa. Čestitke i zahvale organizatoru boćarskom klubu Pulu na odličnoj organizaciji. Prvo veliko međunarodno natjecanje nakon godinu i pol i izuzetno nam je čast da se to odbilo upravo u Puli, na teritoriju Hrvatske, mom gradu i šta reći. Idemo dalje, nadamo se da će međunarodno natjecanje sad krenuti svojim tijekom. Nakon završetka finala održana je ceremonija podjela medalja i pehara finalistima. Finalisti Pula i pobjednik Biston su kao najbolja dva kluba sa pulskog turnira izborili plasman na Final Four Kepa, koji će se s dvije najbolje ekipe iz polufinalne skupine Zapad odigrati u studenom. Pobjednik ovog turnira osvoji titulu prvog klubskog prvaka ABC kupa. Naime, Bosna i Hercegovina, Slovenija, Hrvatska, Srbija i Crna Gora udružili su se u Adriatic Boće Confederation i u svrhu promocije boćanja osnovale svoj kup u kojem će se svake godine ekipe boriti za najbolji boćarski klub na ovim prostorima.